Nakon što je na čekanju ostavio uzgoj i proizvodnju mrkve 4 godine, Rade Jovičević se na plodnoj zemlji u Trnjacima ove godine opet prihvatio ovog isplativog posla koji je, kaže, s razlogom godinama zapostavljao. Trebalo se priča boriti za konkurentnost i u ovoj vrsti domaće proizvodnje, kojoj je plasma ranije bio krajnje neizvjestan. Drugačija slika stvarnosti je otvorila nove mogućnosti, pa i ovoga vrijednog povrtara vratila poslu koji kao svoj dlan poznaje, pa ga isto tako dobro i obavlja. Mrkva je plodnim tlom od 2 dunuma zagospodarila kao posrna kultura nakon što je ovaj proizvođač sa njive skinuo ječam. Prinos od 7,5 tona po jedinici površine pravi je uspjeh za Jovičevića, a do izražaja je i došao ovogodišnji odličan kvalitet ove povrtarske kulture. To je normalno za mrkvu ako se odradi pravi sklop na terenu, na parceli. Ona ima veliki problem sa nicanjem i skupa su sjemena. Ako promašite tu, sve ste promašili šta je godina u nepovrat. Ako ostane rijetka, bude previše krupna i nije upotrebljiva za tržište koje je zahtjevnije kao što su marketi, pijace, šta ja znam, tako, kupci tog tipa. Ovo je uspjelo iz jednog razloga što smo neprekidno navodnjavali, imamo uslove za navodnjavanje i to sam više puta govorio, ovo je drugi usjev u ovoj godini. Ovdje je bio ječam pa je posijana mrkva, znači ona je negdje između 7. i 10. jula posijana, a vidite kakav je prinos, kako to izgleda. Dosta je sveža, zato što nije dugo stojala na njivi, odradila je sam taj svoj period i doživjela tu svoju starost koja je jednostavno najminimalnija koja je mogla biti. I da se je proizvelo više, imala bi se mrkva ove godine gdje plasirati. Za njom vapi industrija, što je, priča Jovičević, omogućilo rasterećeno tržište Srbije, koje je trenutno u deficitu. Dosta je izvezeno u Rusiju, pa na tržištu u BiH skoro da nema mrkve koja se prodavala po dosta nižim cijenama. Po svemu sudeći, smiješi se proizvodnje ove kulture svjetlija budućnost. To je možda neka budućnost, jer mrkve se troši velike količine činjenice kad bi svi radili da ne bi bilo previše mnogo za Bosnu. I ovako se uvozi nevezano, iako je teško uvesti Srbije sada po nekim povoljnim cijenama, mogla bi se raditi u Semberi i nije deficit, ali na ovim zemljištima gdje nije prezasićena, gdje se ne radi puno povrća od Bijeljne, ja govorim vam prema Rači. Kvalitetno zemljište na ovom području od sebe je samo moglo dati još kvalitetnije i tehnološki zdravije povrće. Mi apsolutno ne bacamo ništa za crv, vi znate šta je, da je to opasan insekt koji smeta svakoj kulturi, mi to apsolutno nemamo i to ne koristimo nikako i ne koristi niko na ovom dijelu, za razliku od neke drugih sela gdje se intenzivno bave povrtlarskom proizvodnjom više godina. To kod nas ovdje nije slučaj. Mala je zaštita, potpuno ili nikakva, skoro nikakva u mrkvi, čak i u drugim kulturama. Vidite da i kad je u pitanju kupus, da su već neka sela isključena potpuno u proizvodnji kupusa i ne mogu ga više proizvoditi. Imaju zaštitu veću nego na paprici, što znači da je to već samo na silu se radi, a nema nekog efekta. Dok vrijedni ljudi vade mrkvu iz plodne oranice gdje je u isto vrijeme klasiraju, ovaj proizvođač za plasma ne brine. Ima već organizovan i ugovoren otkup pa očekuje zavidnu zaradu. Ovo što vidite ovdje će 80% toga će ostati u prvoj klasi, 20% će se dati u industriju, najviše u naturu. Ovdje oni će raditi čarnu salatu, već se dolaze jutros da to otkupe, da vide i odgovaraju. Kakve su otkupne cijene, a kakve prodajne? Da li ste se tu namjerili i hoće li biti zarade? Da vam kažem, ova druga klasa je negdje od 30 do 40 feninga, zavisno od kako se dogovorimo s kim, i tu je plus posticaj od Vlade Republike Srpske i nešto malo imaju od Agrarnog fonda grada Bijeljne, tako da to iziđe neka skromna cijena, dobra cijena. A ovo ostalo se kreće oko marke, znači ova roba ovakvog tipa i ovako mlada mrkva i ovakvog izgleda, znači ona će biti 1 kg, za kilogram će biti marka. Nije teško prodati, je li tako? Sad nije teško prodati, nekad je to bilo prije 3-4 godine, ja nisam radio mrkvu već 4 godine iz razloga što je Srbija nas gušila ovdje sa nekim malim cijenama sa prvim i drugom klasom. Imamo ta 2-3 uvoznika ovdje u Semberi koji jednostavno prave nam zlo. Dovezu 2 šlepera robe druge klase i tu skinu cijenu, tako da unište sve ljude koji se ozbiljno bave ovim. A kažem vam da je to skup ulog, za početak je skup ulog kad se tiče sjemena i problem je to nicanje. Tako da je to na neki način sad došlo da ne može nikako konkurše ovo što mi proizvedemo. A malo se ko nakanje, sve se plaše da će to biti isti slučaj, scenarij, da će se pojaviti neka mrkva iz Srbije i niko ne smije da iđe u tu investiciju, a ja kažem da je to možda budućnost za ovo naše područje. 8 hibrida mrkve našlo se na ovoj oglednoj parceli. Iako se međusobno fizički razlikuju, svaki je dostigao traženi kvalitet. Tako da je to jedna velika pouka za mene, za buduće, za radove. Šta se upotrebi, šta da ide za industriju, šta da ide za markete, tako da to dosta znači i žao mi je što još neko nije vidio ko se namjerava time, pa sam dadi razliku između hibrida koji između sebe na jednoj parceli. Tako kažem, džubrivo je negdje 80 kg pod ulom, to može baciti negdje oko 20 kg kana ili ureje, ali mi koristimo kana uglavnom.
to je sav ulog, znači kad se tiče toga, nije to veliki ulog, najteži je sad rad, sve je ručni rad, ako ćete kvalitet izuzetno dobar da dobijete, da nešto mogu markete dati, to je strašan, puno posla. Evo danas smo radili sa 8 radnika, to je negdje oko možda 5,5 tona ćemo navati, tako znači. Koji je hibrid se najboljim pokazao i eto da će završiti u prodaji gdje je ta najsolidnija i najbolja cijena? Dove se na val neka, kako da vam kažem, sad to je Bejna sorta, Bejn hibrid iz Holandije, znači jednostavno svi su dobri, a on je najjači izuzetno. Ovogodišnji prinos mrkve koji je u velikoj mjeri pospješilo navodnjavanje u vrijeme sušnih dana opravdao je trud i ulaganje, ali i otvorio pute do sigurnog nastavka ove proizvodnje i u narednoj sezoni. Po priči ovih prerađivača, pošto vi znate da ja radim možda i najviše u Bosni povrća na otvorenom, već sam u dogovorima da odradimo svu mrkvu za dvije fabrike koje rade na našem području ovdje, za firmu prehrambenu industriju Tanasić u Dvoroma i za Naturavu Fruit u Balatun. I mislim da ću ja raditi negdje oko 4 hektara te mrkve. Smatram ću to, ali u prvom sijanju, znači ne u ovo postrno, ovo ću raditi samo za markete što radim postrno, a ovo ću prvo raditi kompletno za industriju. Nakon što iz ove njive iznesu mrkvu, doći će na red sjetva ječma koji je ovom povrću ustupio svoje mjesto ranije ove godine, s obzirom na činjenicu što je mrkva dobra predkultura za većinu drugih. Prosječna cijena mrkve na tržištu kreće se od 30 do 40 feljinga po kilogramu, na koju proizvođače sljeduje i posticaj od 15%, što slažu se nije zanemarljiva suma.